Evo, malo pomalo došli mi do kraja, dragi sportski prijatelji, 580. izdanje emisije Sport nedeljom. Za kraj naše drage prijateljice iz odbojkaškog kluba Olimpik i Dejan Kljajić, predsjednik kluba. Dejane, hvala lijepa na dolasku, djevojke, hvala lijepa na dolasku. Vjerujem da je bilo interesantno, malo nogometa, malo rukometa, malo svega, tenisa i tako dalje, ali i odbojke i Rade Malevića, a sad o ženskoj odbojci. Čuli smo puno lijepoga o Olimpiku. Olimpik klub koji egzistira već jedan izvjesni period, ali nekako čini mi se brzo, kao kometa ste izašli u prvi plan najelitnije ženske klubske odbojke. Prije svega hvala lijepo na pozivu u najgledaniju sportsku emisiju Hrvata. Da, Olimpik ne postoji dugo, to je za jedan odbojkaški klub, jedan mali period, 20 godina, ali ovaj uzlet poput komete, to je zadnjih 6-7 godina. Kad sam se osobno kao predsjednik posvetio tome da Olimpik se natječe u 5 liga, da svih 600 članova natječe se u 34 selekcije. Koja je bila želja, Dejane, kad znaš da je tu negdje mladost, pa da je tu negdje Gorica, nekada Zena, ima tu još naravno klubova u Zagrebu, ali koja je bila želja sa Olimpikom? Što si htjelo? Želja je da djeca igraju. Znači, mi smo krenuli iz Vrapča, zapadnog dijela grada, i kako ja sam počeo tada biti i trener, tako je to sve počelo, i kako su i generacije izlazile dalje, želio sam da ostanu u igri. I tako kroz tih 20 godina, od nekih 50 djece, došli smo na 600, čitav grad pokrivamo, i zapadni i južni, tako da jednostavno naš slogan je da nijedno dijete ne bi trebalo završiti na ulici, jer to većina klubova radi. Kad više niste zadovoljavate kriterije neke selekcije, onda vas zamole da napustite klub. Mi u Olimpiku imamo selekcije Olimpik 1, 2, 3, 4, 5 u kojoj svako dijete igra. Osposobljavamo trenere, ja osobno u klubu Olimpiku imam 19 trenera i trudimo se da njihovo osposobljavanje bude što kvalitetnije kako bi ove djevojke imale što bolje znanje, odnosno što bolje trening na tim svakodnevnim treninzima. Sad ja bih malo zločio za kraj, je ti 19 trenera, je li redovito plaćeno? To morate pitati njih. Samo gledam, jer dobro je. Ne bi oni bili kod nas tako dugo i takav veliki broj trenera, da. Apsolutno, da. Dejan Kljajić, predsjednik odbojkaškog kluba Olimpik, hvala lijepa djevojke. Jedan veliki pljesak za kraj. Može, slobodno pustite programe, a mi se vidimo za tjedan dana u isto vrijeme. 20 sati, malo smo sad na kupu promijenili, mi samo zbog košarke, ali vidimo se na gdje drugdje nego na sportskoj televiziji. Lijep pozdrav.